Luma Wine and Friends poslala mi je dva vina kultnog slavonskog vinara. Idemo u Kutjevo do Vlade Krauthakera. Krauthakerov zelenac iz 2021. berbe vrhunsko je vino s vinogorja Kutjevo. Radi se o svježoj izvedbi zelenca koji odležava 6 mjeseci u inok stanku na finim talozima. Svojim laganim tijelom, hrskavom kiselinom i slanošću na završetku stilski podsjeća na francuski šabli. Krase ga note zrelo koštunjavog voća, ugodne herbalnosti, limunove korice i bagrema. Poslužite ga dobro rasklađenog, kao aperitiv ili uz jadranske školjke. Merks je jedan od najpoznatijih bordoških kuvea u Hrvatskoj, a 2019. berba kupaža je u omjeru 60% Merlot i 40% Cabernet Sauvignon. Vino odležava 15 mjeseci u slavonskom hrastu, koji će ga prepitomiti i produljiti mu vijek razvijanja. Merks je na nosu senzacionalan. Isprepleću se note svježeg crnog ribizla, tamne višnje, cedrovine i dima. Tijelo prati čvrsta struktura, mesnato srednje nepce te fino zrnati tanini. Sljubite ga uz mladu janjetinu s ražnja. Sortu zelenac nalazimo još u Austriji pod nazivom Rotgipfler. Radi se o vrlo raritetnoj, ali zanimljivoj sorti od koje možemo raditi fina, predikatna vina. S druge strane, Krauthakerov Merks predstavlja kuve, kojeg nazivamo bordoška kupaža. Razlog tome je što Merlot i Cabernet Sauvignon potiču iz francuske regije Bordeaux, koja daje glasovita i dugovječna vina. Uživajte i živjeli!